Djeca su radoznala. Učenici vole istraživati, otkrivati. Učenici vole učiti. Učenici vole sigurnost i igrolikost. Zato su nastali tragači. U hrvatskom smo jeziku uvažili poštovanje i međusobno osjećaje. U matematici smo crtali pravce po zvjezdanom nebu, a u prirodi i društvu smo oživjeli znanost. No naše je tlo sigurno i čvrsto. Tragači su djeci zanimljivi, a učiteljima inspirativni. Svi su materijali na jednom mjestu, međusobno prožati korelacijom. Tko kaže da domaća zadaća ne može biti dio udžbenika? Tragačima je i to uspjelo. Sada je ona na dohvat ruke, pripremljena i osmišljena. Tragači. Učiteljima jednostavno, roditeljima pouzdano, učenicima lako. Zato su tragači siguran odabir. Ostavimo trag zajedno.